Pozivam saborskog zastupnika i predsjednika Županijskog odbora HDZ-a Ličko-senjske županije, doktora Darka Milinovića. Hvala, dragi prijatelji, da smo znali da će biti ovakav odaziv, bili bi ovaj skup napravili kao što sve pobjedničke skupove radimo, ali i ovdje radimo pobjedničke skupove u velikoj dvorani. Hvala vam što ste došli. Hvala tamburašima, oni uvijek razgale s pjesmom Al Hrvatsku sine voli, Kroacijo iz duše te ljubim. A da li to ima još mjesto u Hrvatskoj gdje možemo to s ponosom reći, ali uvijek neka se ne naljute, ja uvijek kažem da ovdje u ovom mom našem hrvatskom Gospiću, u ovom mojoj našoj hrvatskoj županiji, ovo hrvatsko srce kuca nekako drugačije. Zato ovdje vidim puno mladih. Hvala vam što ste i vi došli, što i vi Hrvatsku osjetite u svom srcu, kao i vaši očevi koji su stvarali ovu domovinu. Dragi europarlamentarci, hvala i vama na dolasku. Rekao je Petar Krmpotić, nije ovo prvi put. Ovdje ste vi ne gosti, ovdje ste vi prijatelji. Uzdamo se u vas. Uzdamo se da ćete u Ligi prvaka, u Europskoj zajednici, u Europskom parlamentu ponosno pronositi glas Hrvatske. Da ćete hrvatski zastupati Hrvatsku, dragi prijatelji. Zato molim još jedan pjesak. Neka se čuje hrvatski domoljubni pjesak ovdje u Gospiću za naše europarlamentarce koji će čuvati našu Hrvatsku i u Europskoj uniji. Mi svoj europski put smo pokazali. Neka se ne zaboravi. Ova županija je poslije grada Zagreba prva digla europsku zastavu ovdje u sjedištu Ličko-senjske županije. Uvjeren sam, dragi prijatelji, da će izborni rezultati 25.5. pokazati europski put. Pokazati europsku Ličko-senjsku županiju, europsku Liku, europske gradove i općine, kao što je rekao Petar, jednim od najboljih izbornih rezultata na zadnjim izborima, EU izborima, jer mi znamo, nas ne treba posebno uvjeravati da su ovi izbori vrlo bitni. Zato jer držim da ćete vaš četvero od vas 11 ukupno, da će europski parlamentarci prvi pokazati put silaska nesposobnoj vlasti na čelu sa SDP-om i HNS-om. Vi ste ti, dragi prijatelji, koji ćete prvi reći Hrvatska demokratska zajednica sa koalicijskim partnerima ponovo kroči u put pobjede. Vidimo ovih dana, a držimo da to nije dobro za Hrvatsku u ovom vremenu. Držimo, dragi prijatelji, da nije dobro rasplamsavati strasti na najmogućim nižim razinama. Vidimo da nam neki ministri neće spomenuti ni ime. Prepoznat ćete ga, pogotovo vi mladi, o kojima ovisi Hrvatska, koji ste sada u sustavu obrazovnog sustava. Jedan od ministara tog obrazovnog sustava kaže, ako se s nečim ne slažete, onda pljunite na to. A mi iz HDZ-a i koalicijskih partnera govorimo našim mladima, ne smijete i ne možete pljuvati ni političkog protivnika, ni nikoga ko ima različito mišljenje od vas. Vi snagom argumenta. Snagom koji nas je učio i najveći sin u povijesti Hrvatske, dr. Franjo Tuđman. Probajte ne pljuvanjem, dragi prijatelji, dragi mladi prijatelji, ne pljuvanjem, nego školom, nego znanjem, nego snagom argumenta pokazati da ste najbolji i da se vaše mišljenje danas u Hrvatskoj mora poštivati. To nas je učio prvi hrvatski predsjednik, to vas je učila Hrvatska demokratska zajednica i to je, dragi prijatelji, ne pljuvanje, nego znanje i argumenti, to je budućnost ove naše domovine za koje su ginuli mnogi, za koje mnoge ni danas ne znamo gdje počivaju i zato i ja danas ovdje pozdravljam sve udruge proistekle iz Domovinskog rata i sve stradalnike i sve stradalničke udruge iz Domovinskog rata, jer svako je nešto dao za hrvatsku domovinu, ali oni koji su ostali bez svojih najmilijih dali su najviše.
Zato još jednom u ime županijskog odbora, u ime svih ovdje nazočnih, u ime naših parlamentaraca želim još jednom čestitati i zahvaliti, ne čestitati, zahvaliti za sve ono što ste dali za Hrvatsku, a oni koji nisu s nama, mi kršćani, katolici, uvjereni smo da nas slušaju i da nas vide i da gledaju kako ćemo to Hrvatsku izgraditi sutra. Hvala vam, dragi prijatelji, na svemu. Rekao sam, nije vrijeme podjela. Pa kada neki pozivaju na pljuvanje, a pogledajmo jučer ili prekjučer, više ne znam, je li toliko nebuloza, predsjednik vlade kaže, tako da više ne brojite dane kad je to bilo jučer i prekjučer. Jučer kaže jednu uistinu, pa ne znam kako bi to nazvao, pa gotovo opasnu glupost. Kad je rekao, glasovat ćete ili za zakonje, a u ova 2-3 mjeseca vidjeli smo to zakonje u SDP-u i članovima SDP-a, ili za bezakonje. Pa to je politički rječnik s kojim smo se rastali 90. godine. U vrijeme komunizma, ako niste bili za savez komunista, onda ste bili antidržavni element. Milanović svjesno kaže, glasujte za zakonje ili bezakonje. Dakle, ako glasujete za SDP, onda je to zakonje, a za sve druge se bezakonje i antidržavni element. S takvom politikom, dragi prijatelji, sa takvom paradigmom ponašanja smo se rastali 90. godina. I mi u HDZ-u, pa bit će i ovdje u Gospiću, u Ličko-senjskoj županiji, neki koji će glasovati za SDP. Nećemo reći da su to politički naši, da, neistomišljenici, ali ne neprijatelji, dragi prijatelji. Ali moramo sačuvati jedinstvo. Moramo sačuvati snagu jedinstva koja jednoj državi, kao što je danas Hrvatska, koja je u problemima, koja je u gospodarskoj krizi, gdje broj nezaposlenih stalno raste, ta Hrvatska i oni koji vode Hrvatsku moraju graditi zajedništvo. Moraju graditi zajedništvo, jer to zajedništvo, a mi to dobro u Ličko-senjskoj županiji znamo, od tog zajedništva ovisi budućnost Hrvatske, kao i 90-ih. Da nismo bili zajedno. Da smo se 90-ih, dragi prijatelji, dijelili, ne bi bilo danas ove Hrvatske. Zato i danas. Ja sam jedan od onih koji uistinu smatram da bi trebali poraditi na zajedništvu. Barem oko krucijalnih, glavnih tema koji tište danas građane Hrvatske. Ali kako graditi zajedništvo sa onim koji poručuje glasujete za nas, to je zakonje, zove druge bezakonje. Jedini državnički potez, dragi prijatelji, koji još uvijek ima šansu da se pokaže, to bi bio jedini državni potez predsjednika SDP-a Milanovića da sazove glavni odbor. Nije nas bitno i nije nas briga što se dešava u SDP-u i da raspišu prijevremene izbore. I neka onda građani na slobodnim parlamentarnim izborima odluče koja će to stranka graditi zajedništvo, koja će to koalicija graditi zajedništvo, jer samo tako i na taj način neka učini prvi potez da bi se mogli dogovoriti oko nekih bitnih tema koji danas tište Hrvatsku. Raspišite izbore, doživjet ćete poraz, a HDZ sa svojim koalicijskim partnerima ponovno ima obvezu, dragi prijatelji, stati na kormilo Hrvatske države i izvesti ovu lijepu našu domovinu iz krize. To je poruka Milanoviću odavde, iz Gospića, iz Ličko-senjske županije. Tvoje vrijeme ili vaše vrijeme, dragi prijatelji, je prošlo. Oni ne samo da ne znaju voditi državu, oni ne znaju voditi ni svoju stranku, rekao je gradonačelnik nešto o tome. Oni vode stranku prema nekom putokazu, a taj putokaz je put za nigdje. Tamo vodite svoj SDP, ali tamo HDZ sa koalicijskim partnerima neće dozvoliti da tamo vodite, dragi prijatelji, Hrvatsku. Uzmimo odgovornost u svoje ruke. Kao što je europarlamentarci imaju, oni se ne vole, znate, hvaliti i nezgodno je da sami sebe hvali. Ali ja ću zato reći, ne hvaliti. Ne hvaliti sa dozom stranačke pripadnosti i neobjektivno. Ja imam dosta političkih utakmica u nogama, pa kad gledate jednu i drugu listu SDP-a i HDZ-a i koalicijskih partnera, onda vidite na ovoj SDP-ovoj listi da ima lažnjaka. Negdje je Andrej o tome govorio,
Ja ću biti prvi na listi, ali neću ići u Europarlament. To je lista lažnjaka, dragi prijatelji. Naša lista sačinjena je od domoljublja, od radičevštine, od starčevićanstva, od nacionalnog ponosa, od Hrvata u Bosni i Hercegovini, od iseljene Hrvatske kojem zahvaljujemo ovdje u Gospiću za sve što je dala za Hrvatsku. To je lista hrvatskog ponosa, lista Franje Tuđmana u konačnici ako hoćemo. Pa dakle, ako ćemo birati, onda birajmo između te liste gdje nema lažnjaka, gdje nema podvala, koja je sačinjena od tradicionalnog demokršćanskog duha i ove liste lažnjaka. Onda u Gospiću, u Ličko-senjskoj županiji znamo za koga ćemo glasovati. I ja sam uvjeren kao i vi ovdje, kao i gradonačelnik koji je rekao nešto o tome da ćemo odavde iz Ličko-senjske županije dobivati ili da ćete dobivati odavde iz Ličko-senjske županije samo dobre vijesti, jer ova županija od 90. nikada nije bila na vlasti SDP, a niti će, ja se uvjeren u to, idućih 20 godina. Dragi prijatelji, pokažimo to i 25.5. Kada govorimo o podjelama, još jednom napominjem, nije vrijeme podjela. Vrijeme je da netko uzme štap u ruku kao biskup i kad uzmu štap u ruku zajedno i vode katoličku crkvu. Ova vlada, ovaj premijer, ovaj predsjednik SDP-a nema taj mandat. Pozivajući na ovakva dijeljenja hrvatskog naroda, samo pokazuje činjenicu da ne želi dobro. Vidimo ovdje, dragi prijatelji, puno vas koji ste i utemeljitelji Hrvatske demokratske zajednice. Pa kada bi htjeli odgovoriti između koga će hrvatski narod birati, pa ako želimo te podjele, a ne želimo, jer to nije dobro, onda možemo reći, naši utemeljitelji su krenuli za Franjom Tuđmanom, stvarali su hrvatsku domovinu i nisu izlazili iz sabora 91. kada se glasovalo o samostalnosti Republike Hrvatske. Hoćemo li glasovati za te? Ili ćemo glasovati, dragi prijatelji, za one koji su 90. preobrazili se u SDP, oni koji su nasljednici, oni koji su stvarali jugoslavenske kazamate gdje su ubijali stotine tisuća Hrvata, kao što je Jazovka, kao što je Blajburg, kao što je Dugi otok, odnosno Goli otok. Dakle, ako ćemo baš birati između jedne i druge Hrvatske, hoćemo li birati između onih koji su stvorili hrvatsku državu ili oni koji su stvorili Goli otok? Ja mislim da tu nema razloga za razmišljanje. I 25.5. ako nas, a hoće, ja sam uvjeren, ujutro na birališta ponesti kucaji onoga hrvatskog, ponosnog, demokršćanskog, poštenog hrvatskog srca. Onda ćemo zaokružiti listu sa Hrvatskom koju predvodi Hrvatska demokratska zajednica zajedno sa svojim koalicijskim partnerima. Uvjereni da će naši europarlamentarci, kao što sam rekao na početku ovoga govora, ponosno hrvatski predstavljati Hrvatsku u europarlamentu. Da bi ostvarili naše interese, a HDZ je i u sastavu Pučana, najjače političke organizacije, Hrvatska mora biti jedan mali kotačić gdje će ta politička grupacija u Europskom parlamentu Pučani imati prevlast, jeli željeli mi to priznati ili ne. Ako Pučani pobjede, onda i Hrvatska sa svojim projektima, dragi prijatelji, lakše će aplicirati i, dragi prijatelji, lakše ćemo učiniti život boljim u Hrvatskoj sa pristupnim fondovima, o čemu će kasnije govoriti naši eurozastupnici. Ova vlada je izgubila svaki kredibilitet i s ovim ću završiti. Jeste možda gledali Dnevnik danas? Jeste vidjeli, nemojte, dobro, sutra je ponedjeljak, radni dan, ali idući vikend vi koji mislite otići sa djecom, sa ženom, sa obitelji u šumu, provozati se biciklom. He, pazi čuda. Veli Milanović i ova vlada da ćete to morati platiti 20 kuna. Ako ćete peći roštilj u, kažu oni, hrvatskim šumama, ja bih ih sada nazvao SDP-ovim šumama.
Je li to SDP donio takav pravilnik, ako šetate šumom morate platiti. Pazite, to sam zapamtio, ako uberete jedan lješnjak to platite 5 kuna. Dakle, ako idete na roštilj u šume, u hrvatske šume, onda to morate platiti 40 kuna. Ako se vozite biciklom 10 kuna, ako se obitelj vozi biciklom 20 kuna. Pa dragi prijatelji, da li tu treba bilo kakav komentar? Red je da 25.5. naši eurozastupnici HDZ sa koalicijskim partnerima pokaže stepenicu silaska ove vlasti SDP-a sa kormila hrvatske domovine. 25.5. i napravimo i to da ove šume ne budu SDP-ove, nego da ponovno postanu hrvatske šume i da hrvatski čovjek može uživati u svojoj prirodi sa svojom obitelji, sa svojim prijateljima. I zato 25.5. uzmimo se za ruke, jer ovo je demokršćanska Hrvatska, ovo je tradicionalna Hrvatska, ovo je Hrvatska koja njeguje snagu obitelji, a u svakom uspjehu duboko u temeljima je obitelj. Uzmimo se za ruke. Braća, sestre, muževi, žene, bake, djedovi, susjedi, uzmimo se za ruke, jer Hrvatska nas treba. Hrvatska treba 25. poručiti Europi, ovo je kršćanska Hrvatska, ovo je katolička Hrvatska i Hrvatska demokratska zajednica sa svojim koalicijskim partnerima će pokazati svoju snagu. Tu pobjedu, dragi prijatelji, oni misle namjeriti najveće, za koga oni smatraju da je najveći Josip Broz Tito. A mi ćemo našu pobjedu posvetiti najvećem sinu povijesti Hrvatske, doktoru Franji Tuđmanu. Pozivam vas 25.5. u nedjelju da nakon jutarnje mise kažemo da demokršćanskoj, katoličkoj Hrvatskoj, da ponovno HDZ-u i Franji Tuđmanu. Živjeli i u nove pobjede. Još jednom zahvaljujem poglavito vama mladima što ste osjetili trenutak doći danas u popodnevne sate. Europarlamentarci su malo kasnili, ali dragi prijatelji, mi bi vas čekali godinu dana ako treba, jer znamo da ćete Hrvatsku, hrvatski predstavljati u Europi. Hvala vam lijepo i u nove pobjede. Živjeli!